Evo, hvala vam svima na pažnji. Danas je 40 zastupnika u Hrvatskom saboru pokrenulo postupak promjene Ustava Republike Hrvatske na način da se u Ustav Republike Hrvatske unese odredba sljedećeg sadržaja. Žena samostalno i slobodno odlučuje o rađanju. Država osigurava pretpostavke za ostvarivanje ovog prava. Svi ovdje koji stojimo pred vama smatramo da su ljudska prava jedna od najvažnijih stvari koja definira je li jedno društvo doista demokratsko. Poštivanje ljudskih prava je ono što nas definira. Poštivanje ljudskih prava je ono što nas određuje. A pravo žene na izbor, pravo žene da samostalno i slobodno odlučuje o svojem tijelu je ljudsko pravo. SDP, Možemo, HSS, GLAS, Centar, IDS, Reformisti, HSLS i posebno kolegice i kolege iz Radničke fronte koji su prvi govorili o ovome, podržavaju da se Ustav Republike Hrvatske izmijeni. Stranke koje sam naveo i klub socijaldemokrata prikupili su potpise koji znače da će se u Hrvatskom saboru provesti rasprava, a onda i glasanje o tome da pravo žene na izbor uđe u Hrvatski Ustav. I kada to pravo uđe u Hrvatski Ustav, to pravo više nitko neće moći dovesti u pitanje. I Hrvatskoj se neće moći dogoditi situacija kakva se dogodila u Sjedinjenim Američkim Državama, da nakon što su žene 50 godina imale netko pravo, neko to potezom pera promijeni. To u Hrvatskoj više neće biti moguće. Mi, za početak, pozivamo sve druge saborske zastupnice i zastupnike da nas u ovome podrže. Ovo je nešto što je ispravno, ovo je nešto što uživa podršku građanki i građana Hrvatske. Međutim, isto tako smo svjesni. Ako te podrške ne bude u Hrvatskom saboru, onda ćemo osiguranje da ova odredba uđe u Ustav Republike Hrvatske tražiti drugdje. Tražiti za početak na našim ulicama i trgovima, kada ćemo pozvati građanke i građane ove zemlje da nas podrže u prikupljanju potpisa za referendum, a onda i kroz referendum. Znamo da će taj referendum uspjeti i pozivamo još jednom sve zastupnice i zastupnike u Hrvatskom saboru da izbjegnemo to. Napravimo to na način na koji to možemo. Kroz promjene Ustav ovdje, u ovom domu. Ja ću sada završiti i zamolit ću kolegicu Peović da vam se obrati. Tako zvolim. Hvala svima, a naročito hvala mojim kolegama i kolegicama koji su stali iza ove inicijative, koji su stali iza našeg upozorenja još od 2018. da je pravo na pobačaj, naglasit ću, potrebno vratiti u Hrvatski Ustav. To je pravo izboreno desetljećima ženske borbe i ono nije palo s neba. Mi ga sada vraćamo u Hrvatski Ustav, gdje je bilo upisano 1974. godine u Ustavu Socijalističke Republike Jugoslavije, što je bilo progresivno za ono vrijeme, ali vidimo da sada Francuska radi upravo to. Vraća, odnosno po prvi puta upisuje pravo na pobačaj u svoj Ustav. Zato što je upisavši to pravo u Ustav, vrlo teško tako pravo dovesti više u pitanje. Ono što je nama izuzetno važno ovdje reći, da trebamo inzistirati i na saborskoj proceduri, a i zbog onoga što je kolega Grbin napomenuo, a ja ću eksplicirati do kraja, znači dvotrećinska većina i HDZ-ovih birača podržava to pravo žene na slobodni izbor. Važno je da i kroz saborsku proceduru pokažemo tko zagovara to pravo, a tko na neki način i odudara od volje svojih birača. Nakon toga, ako to ne bude izglasano u Saboru, pozivamo sve da potpišu i referendumsku inicijativu na koju ćemo ići, a posebno će nam biti drago da će tada to potpisivati i glasači HDZ-a. Jer to je pravo već desetljećima vrlo visoko, uživa vrlo visoku potporu u hrvatskoj javnosti i ono već desetljećima ta potpora ne pada. Evo, tu ću ja stati i predati riječ kolegici Kekin. Evo, hvala puno.
Dakle, naravno i zeleno-lijevi blok je stao iza ove inicijative. Ja bih htjela istaknuti da je važnost te inicijative i u tome što HDZ zapravo vrlo redovito na čelu s premijerom relativizira važnost zaštite, tvrdeći da je već sada to pravo hrvatskim ženama i omogućeno i zaštićeno. A mi jako dobro znamo da u praksi to pravo u Hrvatskoj je teško dohvatljivo ili praktički nedohvatljivo za tisuće hrvatskih žena. I zapravo ovo uvođenje ovih odredbi Ustav, kako ih je naveo kolega Grbin, obvezati će državu da doista omogući svakoj ženi koja je u potrebi zdravstvenu zaštitu koja joj treba. I to je ono zašto ćemo mi definitivno stati iza ovoga i istjerati ovo do Ustava. Koji sljedeći? Ja. Hvala lijepo, dopustite nekoliko rečenica u ime kluba Centra i GLAS-a. Dakle, u svakom životu nas pojedinaca, u životu jedne države postoje neke prijelomne točke. Ovo je jedna od tih prijelomnih točaka. To što se desilo u Sjedinjenim Američkim Državama, da je nakon 50 godina se jedna presuda prestala važiti, je val koji je zapljusnuo i sve obale Europe. Val koji će zapljusnuti i ono što je prijeti opasnost i naše obale, a zapravo i doći daleko unutrašnju, samo vidite što se dešava u Poljskoj. Ovo je jedna prijelomna točka za našu zemlju. Ono što vam želim podsjetiti, Europski parlament je donesao rezoluciju neki dan kojim se traži da pravo na legalan i siguran pobačaj se uvrsti u Europsku povelju o temeljnim pravima. Dakle, na razini Europske unije se je postalo svjesno da je prijelomna točka u našim životima tu. Dakle, to su neke rijeke koje se ne prelaze, nešto o čemu se vodi računa, nešto u čemu svi zajedno moramo stati. Ono što nas sve veseli, zadnje ankete koje su bili kroz posljednjih 15-20 godina, sve su pokazivale da je 70% građana za to da zapravo žene imaju pravo na izbor. Bez obzira na svoj svjetonazor, mi ne govorimo ovdje o svjetonazorskom pitanju i nitko ne treba nasjesti na to kad kažu kolege iz HDZ-a svjetonazorsko. Za nas je ovo civilizacijsko pitanje. Ali ono što bude alarm i zato smo se ujedinili, zato smo stali, zato ćemo ići do kraja. Eurozastupnik, gospodin Sokol, je glasao protiv. I obrazložio je zašto je glasao protiv, jer je on rekao da je za njega pravo na pobačaj veličanje kulture smrti. Zbog toga stojimo ovdje, zbog toga smo potpisali zahtjev, zbog toga želimo da to pravo bude u Ustavu i zbog toga ćemo na jesen odraditi stvar do kraja uz pomoć građanki i građana Republike Hrvatske. Ponavljam, ovo nije svjetonazorsko pitanje, mi govorimo o civilizacijskom pitanju koji će dati odgovor kud ova zemlja ide dalje. Hvala. Katarina, ja mislim da ste. Dobar dan svima, dozvolite da se obratim u ime IDS-a. IDS podržava predloženu promjenu Ustava iz tri razloga. Kao prvo, zato što smatramo kako stečena ljudska i građanska prava, a posebice pravo žene na izbor, treba gledati isključivo kao civilizacijski minimum. Kao drugo, IDS se zalaže za Republiku Hrvatsku kao zajednicu građana u kojoj se poštuju sva ljudska prava i slobode i kojoj su svi građani ravnopravni bez obzira na rasnu, nacionalnu, vjersku, spolnu, društvenu ili bilo kakvu drugu pripadnost. I treće, temelj politike IDS-a su ljudska prava. Sloboda pojedinca, kao i sloboda savjesti i izražaja svakog ponaosob. Osnova je svake moderne države i kao takva iznad svakog diskrecijskog prava države nad pojedincem. Smatramo da bi ovakvom promjenom Ustava poslali jasnu i glasnu poruku u kakvom društvu želimo živjeti, a to je društvo u kojem smo svi ravnopravni. Hvala. Kolegica Natalija. Dobar dan svima. Narodna stranka Reformisti snažno podržava odluku da jasno u Ustavu odredimo da žena ima pravo na samostalno i slobodno odlučivanje o rađanju.
Mi smo danas u Hrvatskoj pod stalnim i sve jačim pritiskom da se ženama to pravo ograniči ili čak u potpunosti onemogući. S jedne strane, vi imate ovdje kontinuirane akcije aktivista Hoda za život sa vrlo opasnim porukama. S druge strane, što je još opasnije, imate situaciju da žene u državnim institucijama ne mogu ostvariti svojom zakonom zajamčena prava kroz takozvani priziv savjesti liječnika. Ja ću vrlo jasno reći svoj stav o pravu na priziv savjesti, da liječnici u svoje privatno vrijeme, u svojim privatnim klinikama, ali ne u državnim institucijama, ne u državnim bolnicama i ne kada ste na državnoj plaći. Tada morate poštovati zakone ove države. Isto tako, potpuno je neprihvatljivo da ti isti koji su za zabranu i ograničenje prava žene na pobačaj, ti isti su i protiv zdravstvenog odgoja u školama, protiv spolnog odgoja u školama, ti isti su i protiv kontracepcije. Dakle, ženama se daje potpuno jasna poruka, vi ste tu da rađate i nemate nikakvog prava na izbor. Mi to moramo spriječiti i mislim da je ova inicijativa da kroz Ustav uđemo i da to jasno odredimo i definiramo vrlo važna. Evo, kolege su govorile o tome što se dogodilo u Sjedinjenim Američkim Državama. Glasovi svega nekoliko suraca utiču na živote milijuna žena u Sjedinjenim Američkim Državama. Iste inicijative se događaju i u drugim europskim državama i mi ne možemo ostaviti prava žena da ovise o nekoliko ruku ustavnih suraca ovdje u Hrvatskoj. Dakle, moramo ići na ovu izmjenu Ustava i reformisti to snažno podržavaju. Hvala, lijepi pozdrav. Ono što bi ja želio naglasiti da se prije svega ne smijemo više dozvoliti da ljudska prava budu temelj političke trgovine na način da sutra nekoj konzervativnoj stranci za zatvoriti većinu u Hrvatskom saboru ovo postane trgovačko pitanje. S ljudskim pravima se ne trguje. I apostrofirat ću ovdje ovo što je možda najbolje opisala kolegica Mrak-Taritaš, to je ovo nije svjetonazorsko, ovo je civilizacijsko pitanje. Zaštita žena u Ustavu, zaštita ljudskih prava u Ustavu, to je prava lokacija, to je pravo mjesto. I iz toga sam ja kao slobodan čovjek i kao slobodan pojedinac podržao ovu inicijativu i podržavat ću svaku ovakvu inicijativu u budućnosti koja bude išla u smjeru jačanja ljudskih prava u našoj domovini. Eto, hvala.